Dobrodošli na 23. središnju nacionalnu povorku ponosa LGBTIQ+ zajednice. Pozdravljamo vas u ime organizacijskog odbora, a pred vama istupaju ja, predšasnica uljudbe Martin Petrinović. I ja, Frank Klarić, predvodni vjesničar. I ove godine smo ustale vrlo rano kako bi vam priredile najveći Pride spektakl ekstravaganzu ikad na ovim prostorima. Stoga vas lijepo molimo, ostanite, ali ne morate i ustajati. Lijepo se smjestite na ovim divnim blatnim proplancima. Odnosno, moramo upozoriti da iz grada kažu kako ne bi smjeli gaziti po zelenim površinama, pa vas molim da se ponašate kako se Svjetina ponašala prilikom 1. maja na Maksimiru. Demonstrirajte uljudnost i građanski posluh. A kad smo kod toga, upravo to je demonstrirala hrvatska mladež prošli petak, kad su nam opet skidali zastave, a ovaj put, po prvi put i trans zastavu. I to znači, prošli Pride je uspio! Naši trans sestre i braća napokon su postali famous među perspektivnim mladićima koji ne znaju na čijoj je strani zakon. A mi željno iščekujemo novu rundu financijske potpore prilikom svake naše pobjede na sudovima za ukradenu zastavu. A ove godine je naša najveća financijerka, Karolina Vidović-Krišto! Gospođa Krišto se prije 10 godina uvrijedila jer smo ju nominirali za homofobkinju godine, nakon što nas je u svojoj HRT-ovoj emisiji izjednačila s pedofilima. Naime, da, Ustavni sud je nedavno srušio njezinu tužbu za povredu časti, ugleda i dostojanstva, te nam je dao svo pravo da ju satirično i posprdno nazovemo zlom gujom homofobnog aktivizma. I ostalim epitetima koje smo doduše trenutno prefini da izgovorimo javno. Mi želimo izraziti sućut njenoj televizijskoj i saborskoj karijeri, jer niti više radi na TV-u, niti je ikog bilo briga da ju opet izabere u Sabor, čak se i DP-ovcima zgadila. A dok plače nad svojom sudbinom i plaće nam pare koje je dužna, prisjetimo se sretnih 14, to već sada 11 zastupnika njezine bivše stranke DP-a. Naša dobro poznata dupla penetracija, koji su se nekako uspjeli uvaliti u već uhodano HDZ-ovo penetriranje zdravog razuma hrvatskog naroda. Iako znaju isposlovati svoje diplome, rušenje naše agende bit će malo teže. Naime, to košta malo više. Pitajte Karolinu. Gospoda iz Domovinskog pokreta možda puno više laje nego što je sposobna primiti u svoja ustašca, ali njihova ljubavna priča s europskom desnicom ne treba se previše olako shvatiti. Znamo da krajnja desnica postaje dominatrix pasivnih Europljana u zadnje vrijeme, a ova vrsta pasivnosti je najopasnija. Sada da vam kažem, ako želite biti dominirani, vjerujte mi da fašisti nisu najbolji izbor. Zato vas pozivamo da idući vikend izađete na EU izbore i kažete desnici da se vrate u svoju jazbinu. Te da svoje desne ruke upotrebljavaju za ono što i znaju.
pravedno i solidarno lezbijke, gejevi, nebinarni, trans i biseksualni ljudi, interspolne osobe i cijela queer zajednica ustajemo protiv napada na našu slobodu, naša prava, naše živote, naše obitelji i naša tijela. Ustali smo u prvoj povorci ponosa, tada u potpuno homofobnoj državi, okruženi sa svih strana hordama siledžija. Ustali smo svih ovih godina protiv nepravednih zakona, protiv transfobnih ministara, homofobnih zastupnika, lažljivih novinarki, uličnih nasilnika. Ustale smo i ostale. Ustali smo i ostali. I tako će biti zauvijek. LGBT i queer zajednica je u to vrijeme, u zadnjih 20 godina, postala najveća, najbrojnija, društveno najvidljivija, politički najutjecajnija i kulturno najaktivnija manjina u Hrvatskoj. Ima nas više od svih nacionalnih manjina zajedno. Više od svih Srba, Čeha, Slovaka, Talijana, Mađara, Židova, Njemaca, Austrijanaca, Ukrajinaca, Rusina, Bošnjaka, Slovenaca, Crnogoraca, Makedonaca, Rusa, Bugara, Poljaka, Roma, Rumunja, Turaka, Vlaha i Albanaca. A nemamo ni novine, ni kulturni centar. Bićemo glasni i jasni dok ne dobijemo i ne budemo imali ono što zaslužujemo. LGBT centar i queer novine. Svima koji bi htjeli da nas nema, da nas ne vide i ovom 23. povorkom ponosa LGBTIQ zajednice Zagreba i Hrvatske poručujemo: neće moći i neće proći. Iz 1990. godine uživamo prava i slobode neovisno od naših osobina i identiteta. Naše su slobode i naše osobnosti nepovredive. Zajamčeni su nam štovanje i pravna zaštita našeg lezbijskog, gej, trans i biseksualnog osobnog i obiteljskog života, našeg LGBT dostojanstva, ugleda i naše queer časti. Jamči nam se sloboda mišljenja i izražavanja misli. Zabranjen je i kažnjiv bilo koji oblik nesnošljivosti prema nama. Priznato nam je pravo na javno okupljanje i mirni prosvjed koji je unaprijed dopušten i to bez ograničenja. Slobodni smo se udruživati radi naših probitaka kako bismo se zauzimali za naša uvjerenja i za naše ciljeve. Svaki pripadnik LGBTIQ zajednice ima pravo sudjelovati u obavljanju javnih poslova i biti primljen u javne službe. Svima je zabranjeno diskriminirati nas na temelju našeg rodnog identiteta, rodnog izražavanja i seksualne orijentacije. Tako stoji u članku 1. Zakona o suzbijanju diskriminacije. Ako bi nas netko ponižavao, omalovažavao ili vrijeđao jer smo lezbe, pederi ili trans, platit će kaznu od 666 do 4000 eura. Jer tako piše u zakonu i tako sudovi sude. Naše dugine obitelji su pod osobitom zaštitom države. Zakon o životnom partnerstvu navodi bez ikakve dvojbe. Životno partnerstvo je zajednica obiteljskog života dviju osoba istog spola sklopljena pred nadležnim tijelom. A nije dvojbeno ni da je neformalno životno partnerstvo zajednica obiteljskog života dviju osoba istog spola koje su zajedno najmanje 3 godine. Životno partnerstvo zasniva se na načelima ravnopravnosti, međusobnom poštovanju dostojanstva, međusobnom pomaganju i uvažavanju. A je li životno partnerstvo ustavno onima koji su i imali neke dubioze, potanko je rastumačio i pravno razložio Ustavni sud u prosincu prošle godine. Sud je one koji su 2013. referendumom petljali po riječi brak, podsjetio da brak i obiteljski život nisu istoznačnice i nisu istovjetni pravni institut.
kao što ni sadržaj pojma obitelj nije ograničen na njegovo tradicionalno shvaćanje. Ustavni je sud istaknuo i po tko zna koji put ponovio svoju slavnu, iako nekima zloglasnu mantru. Zaštita spolne i rodne raznolikosti, kao i prava svih osoba, neovisno o spolu i seksualnom identitetu, na poštovanje i pravnu zaštitu osobna i obiteljskog života i dostojanstva, je trajna zaštićena vrijednost Hrvatske ustavne države. Nije slučajno ni da ove godine časno i dostojanstveno obilježavamo 10. obljetnicu životnog partnerstva kao trajne zaštićene vrijednosti Republike Hrvatske. Trajna su vrijednost i to isto tako zaštićena i sva naša trans, nebinarna i rodno varijantna obitelj. Pravilnik o promjeni spola i o životu u drugom rodnom identitetu svašta propisuje, pa i malo previše i trebalo bi ga poboljšati, ali na kraju razgovjetno veli: svaka osoba ima pravo na poštovanje njezinog osobnog i obiteljskog života u skladu s vlastitim rodnim identitetom. A Ustavni sud ni o rodu šutio nije, već zakone proučio i svima poručio da je u većini zakonskih tekstova vidljivo prihvaćanje životne činjenice da postoje osobe koje su promijenile spol ili žive u drugom rodnom identitetu, da je to dio njihove osobnosti, dio zaštićene sfere njihove privatnosti, na čije uvažanja imaju pravo, kao što i svaka druga individua ima pravo na uvažavanje bilo kojeg elementa njezine osobnosti i privatnosti. sva naša prava, sve slobode, pa i ovo da se po 23. put okupljamo u povorku ponosa, nisu nam dana, nisu nam podarena. Za svaki zakon, članak i stavak, za svaki prosvjed, za svaku presudu, za svaku odluku, mi smo se izborili i izborile. Jer smo ustali i zajedno u našoj zemlji ostali.